svaki muči na tvoj strani, pa prvi počin. Najveća ljudska osobina je hrabrost. Ničim se hrabrost ne da opisati. I jedino što se uz hrabrost može reći i dodati, jeste to da hrabre sreća prati. Ako nešto zaista želite, skupite hrabrosti da sve u to uložite. Tajna slobode počiva u hrabrosti. Hrabrost je ono što je potrebno da ustaneš i govoriš. Hrabrost je isto ono što je potrebno da sjedneš i saslušaš. Hrabrost, Majok, najbolja osobina koju treba imati svaki Bosanac i Hercegovac će biti dobro. Dobrim se jedino zlo može pobijediti. Samo dobar čovjek može biti tran i sretan, dok hrđav mora biti nesretan. Nemojte se samo vi truditi da budete dobri, već da i svijet što ga iza sebe ostavljate postane dobar. Za mene je ljubav nenadmašna ljudska vrlina, koju pjesnici svih naroda hvale od davnina. I hvalit će je dok je svijeta i vijeka, jer ljubav prožima sve. I biljke, i životinje, i sav ljudski rod. Ljubav je korijen svega, i njoj je sve drugo namijenjeno. Ljubav, ljubav, a ko će biti s tobom kad ti loše krene u životu, kad pustiš suzu baš zbog ljubavi? Ko? Pa prijatelj, druže moj, prijateljstvo vam je najbolja ljudska osobina. Ja imam prijatelja po cijeloj Bosni i Hercegovini. I svi smo različitih vjera. Nismo svi jednako dobri, ni hrabri, ni u ljubavi nam baš ne cvjetaju ruže, ali nas veže prijateljstvo. Slušajte ovo sad. Jednog dana ljubav upita prijateljstvo. Zbog čega si ti tu kad postojim ja? A prijateljstvo mu odgovori. Da donosim osmijeh tamo gdje ti ostavljaš suze. Čekajte, čekajte, odare život, da za vas nije najvažnija osobina. Ruka koja daje uvijek iznad one koja prima. Bogat nije ko puno ima, već ko puno daje. Dare život treba svim ljudima da bude zajednička osobina. Dare živi ljudi su sretni ljudi. A drugovi moji, zaboravili ste na patriotizam. Voljeti svoju domovinu i svoj narod je nešto što nam uvijek treba biti na prvom mjestu. Patriotizam je čovjekoljublje. Ja sam patriota zato što sam čovjek i što volim ljude. I tako formira se jedan iz koja je ljudska osobina najbolja, od svih većina prijaša jedan djedo koji ih je samo slušao kao jednom reći. Djeco moja, najvrijednija ljudska osobina je skromnost. A šta bi to bila skromnost? Da, šta je to skromnost? Svakom sebi milom čovjek može pohvaliti, ali jedina vrlina kom se čovjek ne može pohvaliti je skromnost. Jer kad bi se pohvalio njome, ne bi više bio skroman. Skromnost je znati gdje ti je mjesto, jer jedan pored drugoga mogu stajati i sad i prošak. A da je krati ista vrlina, skroman čovjek dobije sve, a oho izgubi, jer skromnost uvijek nailazi na velikodušnost, a oholost na zavist. I tako tijelo postaja nekoliko sati u raspravljanju koja je ljudska osobina najvažnija, ali se na kraju složiše i rekuše. Drugovi moji, čemu rasprava ovolika? Budimo hrabri svi zajedno, budimo dobro duši, pružimo ljubav i volimo jedni drugi. Družimo se i budimo veliki prijatelji. Stavimo što više. Volimo svoju Bosnu i Hercegovinu i svoj narod. Budimo skromni u ovome što nas život pruži. Budimo!